Poštovani gledatelji, još jednom dobro vam večer. Gledate vijesti Mreže TV. Gradska uprava Grada Zagreba osvrnula se na situaciju s problematičnim dječakom. Dok roditelji djeca čekaju rasplet situacije, iz Ministarstva obrazovanja zatražili su da Gradski ured za obrazovanje, sport i mlade Grada Zagreba preispita odluku o načinu školovanja dječaka. Na zahtjev Ministarstva obrazovanja prema Gradskom uredu Grada Zagreba da se preispita način školovanja problematičnog dječaka, zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec puno je pričala, no nije ništa novoga rekla. Ministarstvo znanosti obratilo se našem gradskom uredu sa dopisom kojim kažu, odnosno pozivaju gradski ured da preispita rješenje koje je izdano u veljači ove godine. O čemu se radi? Dakle, radi se o rješenju koje izdaje stručno povjerenstvo koje je unutar, dakle, našeg ureda, o primjerenom obliku školovanja. To je, dakle, rješenje izdano u veljači ove godine. Na njega su se roditelji žalili, roditelji djeteta, i tada ga je ministarstvo potvrdilo. Dakle, imali smo zapravo zajednički jedinstven stav oko toga što je u tom trenutku bilo primjereni oblik školovanja. S obzirom na sve okolnosti u međuvremenu, sada je stav nadležnog ministarstva da je potrebno to preispitati. Gradski ured za obrazovanje, sport i mlade Grada Zagreba izdao je rješenje na temelju psihofizičkog stanja djeteta na koje su se roditelji žalili Ministarstvu obrazovanja, znanosti i mladih. Ministarstvo je odbilo žalbu i vratilo slučaj gradskom uredu. Ono što je važno reći, što vjerojatno nije bilo jasno iz jučerašnjih napisa u medijima ili eventualno nekih izjava, je kako izgleda taj postupak. Da bi se preispitalo rješenje, odnosno da bi eventualno došlo do novog rješenja koje bi na drugačiji način tumačilo primjereni oblik školovanja, za to je potreban postupak škole. I zato smo mi i jučer i jutros, ako se ne varam, pročelnik Juroš je bio u jednoj radijskoj emisiji i govorio da ono što je naša zadaća grada je da prije svega damo školi ovdje svu podršku i pomoć u tom postupku, ali stručno povjerenstvo škole, dakle sama stručna služba, školska liječnica, razredna učiteljica i tako dalje, mogu i sada temeljem ovoga što je ministarstvo reklo i hoće, sva svoja opažanja, svu medicinsku zdravstvenu dokumentaciju i sve ostalo preispitati, osloniti se i na svoje neposredno iskustvo i takav postupak pokrenuti onda prema povjerenstvu grada. No, gradski ured sada prebacuje slučaj školi za koju tvrdi kako ima adekvatno stručno osoblje koje će napraviti procjenu dječaka i kako se nadaju što žurnije riješiti situaciju. Situacija jest teška između ostalog i zato što privremeno nemamo ravnatelja škole, ali ovaj postupak koji sam opisala nije s time direktno povezan. Dakle, stručno povjerenstvo unutar škole može obaviti svoju zadaću bez obzira na to, jer se sastoji od stručne službe. Ova škola u kojoj riječ ima dobro ekipiranu stručnu službu, ima školsku liječnicu, dakle, i naravno predmetnu učiteljicu, odnosno razrednu učiteljicu, dakle svi elementi u tom smislu za njihovo postupanje postoje. U samom postupku tražit će se i sva eventualno nova, ako postoji, zdravstvena i medicinska dokumentacija od roditelja, ali kao što kažem, sama stručna služba i učiteljica mogu se oslanjati sad i na svoje direktno iskustvo, na sva opažanja, sve što je bilježeno od trenutka kada je dijete o kojem se radi počelo pohađati tu školu. Sve će to biti elementi za njihovu procjenu i preporuku, a koju će oni uputiti prema gradskom uredu. Ono što ostaje nejasno u priči gradskog ureda Grada Zagreba jest zašto prebacuju nazad slučaj školi kao da se to gradskog ureda ne tiče, a istovremeno apeliraju na što brže rješavanje situacije. Zagreb Connect, finalan je događaj programa akceleracije koje provode upravo startupi u sklopu Zagrebačkog inovacijskog centra. Događanje okupilo investitore, stručnjake iz gospodarskog, akademskog i institucijskog miljeja, te startupove iz različitih područja rada i različitih razvojnih faza. Startup konferencija Zagreb Connect okupila je high-tech zajednicu upravo u prostorijama Zagrebačkog inovacijskog centra s ciljem razmjene znanja i iskustava, a u sklopu događanja provedena su tri programa s ciljem unaprjeđenja poslovanja startupa, Startup Factory, Global Growth te Tech Transfer. Startup Factory je namijenjen startupovima koji su u samom početku ili su do godinu dana starosti. Znači, to je ona najranija faza koju zapravo treba i najveća pomoć. Druga faza je drugi akcelerator Global Growth je
usmjeren na one koji već imaju prihode sa tržišta, ali žele ostvariti prihode na novim tržištima i žele zapravo skalirati na globalnom međunarodnom tržištu. Zato smo za njih specijalizirano napravili takav program. A treća grupa je zapravo tehnološki transfer znanja, istraživanja i kompetencija naših istraživača koji žele to svoje znanje i istraživanje komercijalizirati u tržištu države proizvode. U sklopu programa ove godine sudjelovalo je 16 novih startupova, a cilj je pomoći im da razvijaju i adaptiraju svoja tehnološka rješenja uvjetima na tržištu, ali i sticanje kompetencija te održivosti. Nekad zapravo nisu svjesni da rješenje možda nije toliko idealno za tržište i da ga treba malo adaptirati, primijeniti da upravo riješi nekakav konkretan problem. Pomažemo im u jačanju kompetencija koje im nedostaju, jer zapravo ne može niti jedan osnivač tvrtke imati sve kompetencije koje su potrebne da bi tvrtka zapravo opstala na tržištu. Nama je cilj da oni postignu svoju održivost, to znači da ta tvrtka, taj proizvod koji oni proizvode i rade, pružaju i prihoduju sa tržišta dovoljno da pokrivaju svoje troškove i da zapravo se stvara dodana vrijednost i da se stvara održivost poslovanja. Svake godine biraju se najbolja tehnološka rješenja, a velik broj njih bazira se na robotici te umjetnoj inteligenciji kao odgovor na trenutne potrebe na tržištu rada. Svako vrijeme nosi svoje izazove i tako se uvijek vidi da u tim rješenjima koje se ponude kroz ove programe zapravo su odgovori na aktualne probleme. Zato u ovom trenutku imamo puno rješenja baziranih na umjetnoj inteligenciji, na robotici, jer znamo koliko je manjak radne snage na tržištu i uvijek imamo puno rješenja i u zdravstvu, u energiji i zapravo jednostavno prirodno se odgovaraju na izazove koje okruženje pruža i time zapravo dolazimo do super rješenja koje se mogu implementirati i donijeti dobrobit cjelokupnom društvu. Nastoji se implementirati tehnološka rješenja startupa u lokalnoj zajednici, a ključan čimbenik je i model inovativne javne nabave. Lokalna zajednica kroz taj model i potakne razvoj inovativnih rješenja na lokalnom području. To za sada jako teško ide, ali evo trudimo se to gurati i zapravo to je jedan model koji bi trebalo implementirati na razini cijele države. Mi ga zagovaramo, a ono što je jako bitno i što nas polako zabrinjava, kako naši startupovi puno više i lakše dolaze do klijenata van naše države nego upravo tu. U Zagrebačkom inovacijskom centru sudjeluje i značajan broj visokoobrazovnih studenata koji imaju potrebna znanja iz tehnoloških područja. Kako bi kreirali inovativna rješenja, potrebna su znanja. Znanja se upravo najčešće dobivaju kroz aktivnu akademsku naobrazbu. Zato su naši korisnici uglavnom visokoobrazovani tehnološki iz tehnoloških područja studenti, odnosno bivši studenti koji su i već imali nekakvo poduzetničko iskustvo profesionalno i sada ga konkretiziraju kroz razvoj svog vlastitog proizvoda i tu smo mi dosta specifični jer tu potičemo upravo razvoj vlastitog proizvoda. Dakle, ne razvijanje za nekog drugog kao nekakav agencijski posao, nego to je razvoj vlastitog proizvoda sa vlastitim intelektualnim vlasništvom nad tim proizvodom. Sve veći broj mladih pojedinaca odlazi na studiju u inozemstvo, te ondje razvijaju svoje poduzetničke ideje, a upravo Zicer je odlična prilika da se one razvijaju u Hrvatskoj. Naglasak se stavlja i na međunarodnu suradnju. Nama je drago da Zicer pruža primjer kako je zapravo moguće napraviti vrhunske globalne svjetske rezultate upravo iz Zagreba i to je poruka koju šaljemo. Nije nužno da netko otiđe negdje drugdje i da tamo razvija svoj posao. Sve se može napraviti tu. Mi smo jako zdravo, ugodno i ja bih rekao kreativno okruženje za život i za razvoj novih proizvoda. Dobro smo povezani sa svijetom. Imamo, evo danas smo vidjeli tu 6 VC fondova koji se predstavili. Dakle, imamo pristup kapitalu, imamo pristup tržištima, dio smo Europske unije, prema tome nema prepreke da se cijeli razvoj događa upravo tu i ne samo to, nama je drago da u našim startupovima rade ljudi koji su došli iz drugih država van Europske unije i koji su svoj život upravo pronašli u Zagrebu. Događanja poput Zagreb Connecta odlična su prilika za povezivanje i prikupljanje informacija. Svi oni koji su danas tu predstavljali svoja rješenja će vam rado pomoći dati i prenijeti ta svoja znanja i iskustva na vas. Znači, bitna je komunikacija, bitno je biti prisutan na ovakvim događanjima, upijati informacije i konkretizirati svoju ideju prema jednom konkretnom proizvodu i testirati se na kraju krajeva na tržištu. Zicer se bazira na organskom rastu startupova. Riječ je o obliku poslovanja kojim startupovi velik dio financijskih sredstava prihoduju samostalno,
te tako reinvestiraju u vlastiti razvoj, a upravo cilj Zicera je da svi startupovi steknu samoodrživost i samostalno održavaju svoje poslovanje. Nakon skoro 3 godine na izgradnji vatrogasnog doma Buševec, radovi će se uskoro privesti kraju. Ovo vatrogasno društvo osnovano je 1900. godine, otkad neprekidno djeluju i rade, a ulaganje u ovu infrastrukturu za velikogoričko vatrogastvo važan je korak naprijed. Dobrovoljno vatrogasno društvo Buševec uskoro će dobiti svoj novi dom. Nakon potpisa ugovora o završetku radova očekuje se kompletno uređenje prostora unutar vatrogasnog doma, vanjsko uređenje i kompletno uređenje okoliša sa parkingom. Radovi su započeli prije 3 godine. Nažalost, imali smo nekakvih zastoja u radu, međutim, do sad ono što je napravljeno, to je potpuno uređena ova vatrogasna garaža. Izvršeni su svi zemljani, armirano-betonski radovi, zidarski radovi, krovopokrivački radovi, postavljena je stolarija i do sad je u te radove utrošeno oko 450.000 eura. Iako je prvenstveno vatrogasni dom, novoizgrađeni i uređeni objekti služit će i za druge manifestacije u ovome mjestu, kao i poslovni prostori. U stvari nije samo vatrogasni dom. Znači, uz vatrogasnu garažu koju vidite i prostorije koje će koristiti dobrovoljno vatrogasno društvo u svom radu, u ovom novom domu gradimo jednu višenamjensku dvoranu koja će služiti za sva događanja u mjestu. Zatim, bit će i uredi prostorije za rad nekih od udruga koje djeluju u Buševcu. I evo ovdje imamo, bit će jedan poslovni prostor. Završetak radova očekuje se u proljeće sljedeće godine, a njihova cjelokupna vrijednost iznosi 1.050.000 eura, koje je u potpunosti financirao grad Velika Gorica. Imamo potpisan ugovor s izvođačem za dovršetak radova, gdje bi bilo potpuno uređenje doma, znači zidovi, podovi, instalacije, fasada, strojarska sva oprema koja je predviđena. Zatim uređenje okoliša, ograda, pristup na javnu prometnu površinu. Vrijednost tih radova je negdje oko 1.050.000 eura, znači za koje je potpisan ugovor, znači to je ukupna nekakva vrijednost radova bila oko 1.500.000 eura. Ova dugoočekivana obnova i ulaganje grada bit će značajna kako vatrogascima, tako i svim mještanima Buševca. Trudimo se kao grad Velika Gorica posebno naprijediti materijalne onaj dio da naše dobrovoljno vatrogasno društvo mogu čim bolje raditi. Nakon više od 3 godine, završetak radova na domu značit će puno za sve mjesne zajednice koje ga željno iščekuju. Na 29. sjednici Gradskog vijeća grada Kutine raspravljalo se o brojnim aktualnim pitanjima. Tijekom aktualnog sata na pitanje vijećnika odgovarao je gradonačelnik Zlatko Babić, a tijekom dnevnog reda, među ostalim, dotaknuli su se i rebalansa gradskog proračuna. Na održanoj 29. sjednici Gradskog vijeća grada Kutine bilo je riječi o izmjenama i dopunama proračuna grada za 2024. godinu, kojima se pristupilo isključivo zbog novih projekata. A to su znači energetska obnova na zgradama društvene namjene u Jamaricama i u Janja Jamaricama i Ilovi i na objektu Kutini Crkvena 6. Zatim planira se izgradnja dječjeg igrališta Neven u Kutini i dalje za projektiranje područnog dječjeg vrtića u Repušnici i za kupnju udjela u Ekomostavini. To su novi projekti. A planiraju se dodatna sredstva za ulaganje u objekte knjižnice, za jednokratne novčane potpore i povećanje plaća zaposlenika osnovnih škola i vatrogasaca. Pročelnik Crnac iznio je financijski plan navedenih projekata. Zbog navedenih razloga ukupni prihodi i primici povećaju se za 547.200 eura, tako da plan proračuna iznosi 47.548.600 eura. Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić objasnio je koji je bio najveći izazov početkom godine prilikom izrade proračuna i zašto je potrebna izmjena. Ono što je bila najveća neizvjesnost u ovoj godini je prilikom izrade proračuna i same njegove realizacije, a time i određivanja rashodovne strane je
neizvjesnost u svezi prihoda. Mi znate dobro da je nama ukinut prirez i da mi nismo, jedan smo od onih gradova koji nisu povećali postotak, odnosno stopu poreza na dohodak za naše građane, ona je ostala na prijašnjoj razini. No, dobra je okolnost što je taj porez na dohodak zbog povećanja mase plaća rasao, no međutim loša je situacija u tome što su ipak troškovi ovi neki koji su bili ranije definirani u određenim okvirima daleko više porasli. Znači, možemo slobodno reći da je porez na dohodak nama prihod porasao za neki 10%, ali su nam neki troškovi porasli za 20%. Tako da je taj jaz ipak još uvijek postoji. Postavljen je jasan cilj izmjena, a to je dobrobit svih udruga na području grada Kutine. Ali ono što želimo ovdje, barem ja i moji suradnici, da ne bude argument zatvaranja pojedinih udruga nedostatak financijskih sredstava. Pa da vidimo ovako kuda to ide i dokle će se to moći izdržati. A opet, ponavljam, svi koji vode udruge, koji su na čelu i koji su bilo kako povezani, ja im na tome zahvaljujem i na tome čestitam, jer uvjeti rada su sve teži. Na sjednici je naglašeno da je nit vodilja svake izmjene i svih odluka isključivo na korist svim građanima. Grad Popovača i ove godine ulaže značajna sredstva u održavanje i uređenje groblja. Grade se tako pješačke staze, okviri i ograde. Uoči blagdana svih svetih intenzivirali su se radovi na održavanju i uređenju groblja na području grada Popovače. Najznačajniji radovi izvode se na centralnom groblju u samoj Popovači. U ovom času se izvodi radovi na 4 pješačke staze, s tim da smo u proljeće produžili centralnu stazu i stvorili uvjete za proširenje groblja Popovača, gdje smo dali izbetonirati okvire i na taj način smo daleko kvalitetnije, a možemo reći na neki način složili uvjete da to bude urbanije i da to bude lakše izvoditi ti nadgrobne spomenike. Osim toga, na groblju u Popovači uređena je i pomoćna cesta s ciljem olakšanog pristupa radnim strojevima i vozilima, odnosno zaštite centralne staze na ovom groblju. Dok se u narednom razdoblju predviđa i završetak projekta izgradnje kosturnice te uređenje parkirališta s prilazom iz ulice Rajićevac, ali i izgradnja kolumbarijskog zida, građevine s nišama koja služe za smještaj urni. Uz groblje u Popovači ulaže se i u ona u Potoku, Strušcu, Osekovu, Volodaru i Moslavačkoj Slatini. Ove godine smo također odlučili da počev od naselja Potok, gdje je presučene 4, ajmo reći, staze. To su staze između setova grobova s kojima prije svega želimo osigurati kvalitetniji i bolji pristup, a znamo da je na većini tih groblja i održavanje problem. Obnovili smo i centralnu stazu na groblju Stružec, centralna staza na groblju Osekovo plus 2 staze koje su segmenti u samom groblju. Radi se i na groblju u Voloderu, gdje smo centralnu stazu ulaz do groblja preasfaltirali u proljeće, a u ovom času su u planovi proširenje i pješačke staze, a i ograde groblja prema novo kupljenoj česti. Također u naselju Moslavačka Slatina uklonili smo već oštećenu živicu koja je na neki način evo već dala svoje, tako da smo i u groblju Moslavačka Slatina uložili određene radove, prije svega u ograđivanje i održavanje groblja. Za navedene radove u ovoj godini Popovača osigurala iznos od 400.000 eura. Osim toga, napomenuti vrijedi kako je grad kupnjom zemljišta namijenjeni za proširenje groblja osigurao dovoljne kapacitete za dulje vremensko razdoblje. Nogometni klub Lekenik, jedan je od najstarijih nogometnih klubova u Hrvatskoj, proslavio je 95. godišnjicu postojanja. U sklopu obilježavanja te značajne obljetnice odigrana je utakmica seniora protiv prvoligaša Gorice, dok su Limači odigrali utakmicu protiv Dinama. Dio proslave ove velike obljetnice bila je i svečana akademija.
koje je prvoligaški sastav iz Turopolja ipak bio prejak za nogometni klub Lekenik, koji inače je član 4. Hrvatske nogometne lige Središte B, te Gorica slavila pobjedom 3:0, to nije umanjilo veliki razlog za slavlje kluba iz Lekenika. Obilježili su punih 95 godina postojanja, te je tim povodom održana i svečana akademija. Prije svega treba čestitati svim generacijama koje su evo u ovih 95 godina nogometnog kluba igrali u nogometnom klubu. Neki su već evo odrasle osobe, možemo reći. Neki su naravno više nisu s nama, evo naravno hvala i njima. Evo, hvala svim generacijama koje su prošle kroz ovih 95 godina nogometnog kluba Lekenik. Naravno svim predsjednicima od prvog naravno osnivača gospodina Mana, koji je bio i osnivač nogometnog kluba, ali isto tako i DVD-a Lekenik, ali svim generacijama koje su evo vodile nogometni klub Lekenik. Evo, puno truda, energije se potrošilo, ali naravno sve zbog ljudi, da bi ovaj nogometni klub evo danas proslavio 95 godina. Koliko je nogomet bitan? Evo, prije svega, kao i uvijek, nogomet je izuzetno bitan. Evo, jedna sporedna stvar u životu koja je izuzetno bitna, tako i u općini Lekenik i u samom Lekeniku. Gdje je mnogo ljudi vezano uz nogomet, ističe načelnik Perović, što i ne čudi, jer općina iz svog proračuna značajna sredstva ulaže u sport, pa tako i nogomet. Evo, općina Lekenik evo dugi niz godina ulaže puno sredstava u sport. Od same potrebe koje su kroz rad nogometnih klubova, ali i drugih isto tako klubova, ali isto tako izgradnju sportskih objekata. Evo, mi smo ovih, evo ja sam već načelnik 25 godina skoro, izgradili puno i pomoćnih terena, glavnih terena, ali isto tako i objekata koje služe svim jel, koji se bave sportom. Svečana akademija bila je prigoda za prisjećanje na bogatu povijest kluba od njegovih skromnih početaka do modernog doba. Velika tradicija nogometnog kluba Lekenik, najveće, najmasovnije društvene organizacije u općini Lekenik. Čast mi je zadovoljstvo što sam baš se ja zadesio na poziciji predsjednika u ovoj lijepoj obljetnici. Tko će biti za 100 godina? Vidjet ćemo, već sada imamo planove kako obilježavati 100 godišnje. Tjedan slavljenja nogometa u Lekeniku potvrda je velike ljubavi prema nogometu u tom turopoljskom mjestu u kojem se nogomet pojavio davne 1929. godine. Slijedi pregled kratkih vijesti. Krenuli su radovi na generacijskom projektu, sveobuhvatnoj obnovi dvorca Kerestinec. Radovi koji se izvode obuhvaćaju građevinsko-obrtničke radove, restauratorsko-konverzatorske i arheološke radove, vodovod i odvodnju, strojarske i elektroinstalacije, vatrodojavu i dizelo. Izvršit će se svi završni radovi i obloge, postaviti novi parket i obnoviti fasada, a srušit će se i objekt u prizemlju kako bi dvorac mogao po završetku istih biti pripremljen za stavljanje u funkciju. Stava za obnovu dvorca u Kerestincu pristiglo je nešto više od 13,5 milijuna eura iz fondova Europske unije. Najveći je to direktni iznos iz fondova koji je grad Sveta Nedelja ikad dobio za neki projekt. Kako poručuju iz Policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske, spriječeno je krijumčarenje stranih državljana koji su nezakonito prešli državnu granicu i ušli u Republiku Hrvatsku. Osumnjičeni koji su prevozili strane državljane su pronađeni i uhićeni na području grada Bjelovara. Kriminalističkim istraživanjem utvrđeno je da su iz koristoljublja za unaprijed dogovoreni novčani iznos prevozili strane državljane do krajnjeg odredišta. Svi strani državljani izrazili su namjeru za podnošenje zahtjeva za međunarodnom zaštitom. Nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja, osumnjičeni su uz kaznenu prijavu podnesenu nadležnom državnom odvjetništvu predani pritvorskom nadzorniku Policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske. Iz Bjelovarske narodne knjižnice Petar Preradović pozivaju zainteresirane na interaktivno predavanje Dijane Zorić Utjecaj pripovijedanja kroz povijesti danas, koje će se održati utorak 29. listopada u 18 sati na studijskom odjelu knjižnice. Predavanje je organizirano povodom mjeseca Hrvatske knjige, a održat će se kao kombinacija teorijskog predavanja i pratećih pokaznih primjera dobre prakse, kroz koje će se otkriti važnost i uloga pripovijedanja u našoj kulturi, povijesti i današnjem suvremenom društvu,
Polaznici će naučiti kako su se priče razvojno i tematski mijenjale kroz povijest, zašto je njihov utjecaj uvijek bio velik i kako je oblikovao društvo u cjelini. Povodom Međunarodnog dana volontera 5. prosinca, grad Sisak će u suradnji s Agencijom lokalne demokracije Sisak dodijeliti godišnje volonterske nagrade za 2024. koje se dodjeljuju za individualni doprinos na razini grada Siska u proteklih godinu dana, te za doprinos odgojno-obrazovnih ustanova. Iz grada Siska pozivaju sve neprofitne organizacije koje djeluju na području grada, a koje rade s volonterima, da nominiraju kandidate za dodjelu godišnjih volonterskih nagrada u tri kategorije: volonter godine, koordinator volontera i razvoj volonterstva u obrazovanju. Natječaj je otvoren do 15. studenoga. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri. Srdečan pozdrav!